Vatrogasci u županiji i gradu ove blagdane proveli su u nešto mirnijem tonu bez puno intervencija. Možda jedan adventski vijenac se upalio koji se proširio na jelku, ali Bogu hvala samo s materijalnom štetom manjom, nije bila veća šteta. Imali smo sedmu intervenciju u Žuljani gdje se, evo, neobično, ali deka koja je na struju starijoj osobi se upalila na njoj, imala je lagano opeklinu na bedri, ali evo, brza intervencija vatrogasaca, uspjeli smo izvući. Tako da su to dvije intervencije koje su bile, vam reći, malo zbiljnije, a ovo manje je bila, vam reći, normalno, ništa posebno. Tako da evo, možemo reći da su ipak ljudi svjesni, ja mislim da ovi naši apeli vrijede i da ipak uvijek paze. Slično stanje i s dubrovačkim vatrogascima zapovjednik javne vatrogasne postrojbe dubrovački vatrogasci Stjepko Krilanović. Kaže kako u blagdanskom razdoblju nije zabilježen velik broj intervencija, ipak izlazaka na teren je bilo. Vatrogasci su gasili požar u jednom obiteljskom stanu gdje se zapalio adventski vijenac. Izašli su gasiti i požar kontejnera, a intervenirali su i u jednoj prometnoj nesreći. Znači, imali smo jednu požar objekta, požar kuće, kojima je vjerojatni uzrok bio adventski vijenac. Opet stalno pričamo o tim adventskim vijencima i svječicama za bor, ali svake godine se dogodi ovako poneka loša situacija. Druga vrsta intervencija su bili ovi kontejneri, znači opet imali smo 2-3 požara kontejnera od smeća gdje ljudi, ne znam kojom svrhom, kojem smislu, pale te kontejnere, nikako mi nije to jasno na kraju kako je to razmišljanje. I treća vrsta intervencija, imali smo jednu prometnu nesreću, što je relativno dobro za cijeli taj period gore na izlazu na Ilnom Glavici. No blagdansko vrijeme još uvijek traje, stoga vatrogasci još jednom šalju apel građanima. Pogotovo sad dolazi ova druga novogodišnje vrijeme kada je dozvoljeno pucanje i petardi i svih tih naprava, tako da prvo apel upozoravam pogotovo mlade da paze radi sebe, radi svoga zdravlja, jer ipak sve govorimo, ne događa se, često se dogodi oštećenje i ne da može, neka paze kad to pucaju, a drugo isto tako kad to rade, neka paze da ne izazovu požar, jer sve te birotehnika može jako brzo poći naopako, izazva neki požar možda u kući i svemu skupa, pa neka apel još jedan, nek budu odgovorni. Pogotovo ove godine kad u Dubrovnik će biti jako puno gostiju, tako da svi skupa budemo odgovorni do kraja. Jer su upravo odgovornost i oprez ono što često štiti od nesretnih slučajeva. Stoga se i u nadolazećoj novogodišnjoj noći držite savjeta o odgovornom ponašanju, kako bi vatrogasci, ali i ostale žurne službe imale što mirniji ulazak u 2024.